O starosti. Čovjeku su godine veliki poklon s neba, čiju vrijednost on sam ne spoznaje. Svjestan neizbježne starosti, prestrašen je, iako bi baš suprotno na njoj trebao biti zahvalan velikoj snazi koja ga je stvorila. Da nema starosti, ljudi ne bi razumjeli da trebaju umrijeti. Tijelo ne može biti besmrtno i njegovo bi mu oronjavanje trebalo ograničiti prilike. Želje opadaju, a nadolazi iscrpljenost životom. To je tako kako bi smrt postala poželjna stvar. Gospodin je u nas ugradio ovo razumijevanje mehanizma života, no jesu li ga svi čuli? Starost je mudar i velikodušan poklon, no ljudi su odbili prihvatiti starost kao poklon s neba i čine sve da zadrže mladost što blijedi. Mladost je nesiguran temelj života. Ona treperi uslijed želja koje traže zadovoljenje, zbog nezasitnih žudnji za spoznavanjem svijeta, zbog velike životne snage koja dolazi iz zrelog tijela, a starost raste u duši kao cvijet. Cvijeta samo jednom i mi je možemo učiniti lijepom. Ljudi su dirnuti prizorom dok u ranim jutarnjim satima gledaju prema istoku. Sunce se diže, osvjetljava horizont i raspršuje tamu. A kada sunce zalazi, nebo je obasjano bojama i zapanjujućim nijansama boja koje oduzimaju dah. Ljudski bi život trebao biti poput toga. Njegova je zora nježna i donosi nadu, dok njegov zalazak očarava ljude svojim nevjerovatnim sjajem. Za stare ljude uskoro će doći vrijeme da se vrate u nebo. Neka budu u mogućnosti da se oslobode prekomjernog tereta, neka mognu svoje zemaljske misli ostaviti iza sebe, neka uspiju zaboraviti mržnju i svoje sitne brige, neka budu ispunjeni čistom ljubavlju i zahvalnom ljubaznošću. To su te sjajne značajke koje čine ljude laganima poput zraka i samo će ih one i ništa drugo dovesti do vječnog neba. Mračne karakteristike duše čine čovjeka toliko nespretnim da je njegovo uzašašće bolno, a zalog velik. Mnoge nevažne stvari moraju napustiti dušu prije nego duša dosegne konačnu fazu zrelosti, tako da ostanu samo plodovi života i razmišljanja o neočekivanim uvidima koji su zadivili dušu i doveli je do mudrosti. To su plodovi koje Gospodin od nas očekuje. Evo parabole o tome. Starac je sjedio pored peći i razmišljao: kakva duga zima, nema joj kraja. Gospodin mu je šapnuo: starče, zima uvijek dođe svome kraju, nema izbora. Nakon nje doći će ti proljeće i donijeti i cvijeće i cvrkut ptica. Bože, o kojem proljeću govoriš? Upitao je starac. Meni je došlo vrijeme da umrem, neću poživjeti do proljeća. Govorim o trajanju tvoje starosti, nakon koje ćeš se preseliti u vječno blaženstvo. Zaslužio si to svojim teškim, ali poštenim životom, u kojemu si se oslanjao na moju mudrost. To će biti proljeće, vječno proljeće za tvoju ispačenu dušu. Pouka je parabole da je trajanje starosti u dobre osobe Božja namjera. Konačno, on čovjeku daje priliku da se umori od života. Odmoriti dušu
u vječnom životu lijepo je poput proljeća. Mi život razumijevamo na pogrešan način. U sredini života, kada naše snage bijesne i kada smo gotovo definitivno izabrali put koji ćemo slijediti, čini nam se da smo dosegnuli najbolju fazu života. No to nije istina. Do kraja života mi se pretvaramo u ono što smo postali tijekom života. Ovdje ne govorimo o jako starim ljudima koji su tijekom života imali mnoga iskušenja i nisu umrli u pravo vrijeme, te su još jedva živi i tužan su znak da odlazak treba doći u pravo vrijeme. Starost koju pozdravljamo, to je faza života o kojoj govorim. Tada nema toliko fizičke snage, ali je duša otvorena svijetu, a um je čist. Takva starost treba dovesti do promišljanja i mirnog prihvaćanja nadolazećeg prijelaza u drugotnost. Ali u ljudskome se svijetu događa drugo. Za većinu ljudi smrt je prezastrašujuća, gotovo za sve. Osim za one koji slijede vjere koje im govore da se nakon smrti svijet nastavlja. Ne treba se bojati smrti, već je treba pozivati kako bi se otišlo u pravo vrijeme, umjesto da se bude ostavljen poput zaboravljenog kaputa ili čega drugog. Pozivati je ne znači požurivati je, već znači razjasniti svojoj duši da shvaćate važnost nje kao velike transformacije vas. To je put. Dok stalno imate smrt na umu, činit ćete samo one stvari koji vam neće dopustiti da napustite zemlju kao nerazumna stvorenja. Imajući smrt na umu, doživjet ćete takvu starost koja će vas pripremiti za prijelaz na drugi svijet. Starost je most koji spaja jedan svijet s drugim i koji trebate prijeći čvrsto i s osmijehom. Zato vam je starost dana. Pokušajte je ispuniti izuzetnim svjetlom, svjesni da ste starost dobili kao nagradu, a ne kaznu. Luk je rekao jabuci: ljudi me jedu malo po malo, a tebe će pojesti odjednom. Dakle, tvoja je sudbina tužna. Ni govora, suprotstavila se jabuka. Ljudi su o meni pisali u Bibliji, a tebe tamo nisu spomenuli. Ja sam simbol ljubavi i znanja, a ti si simbol gorkih suza. Pa šta onda, rekao je Luk, ali ja živim duže nego ti. Bolje biti lijep simbol nego imati dug život u ovome svijetu, odgovorila je jabuka, jer to ti pruža dug život u vječnosti. Pouka je parabole da čovjeku ne treba dug život. Važnije je kako će sjećanje ostaviti za sobom. Njegov je dugi život u tom sjećanju koje je iznad njegova života na zemlji. Potreba ljudi za dugim životom temelji se na njihovu neznanju, jer ne znaju ništa o nevidljivom svijetu i postojanju duše u njemu. Ako shvate da je zadatak čovjeka da ispuni svoju osobnu misiju na zemlji i da prijeđe u novi životni prostor, neće se bojati završiti svoje zemaljsko postojanje. Ali kako ljudi koji shvate da je njihov zadatak ispunjen mogu doći Gospodinu? Molite za pravovremeni odlazak i vaš će se poziv čuti. Evo parabole o tome. Čovjek je razmišljao o smrti. Bio je ozbiljno bolestan i činilo se da su mu dani odbrojani. Pripremao se da se pojavi pred nebeskim vijećem, no naglo se oporavio
jer su njegovi rođaci molili za njega. Čovjek nije bio sretan zbog toga, jer se osjećao umornim od života i shvaćao je da je za njega došlo vrijeme da ode u nebo. Njegovi su ga rođaci uspjeli razumjeti i molili su oprost. Činili smo to iz milosti prema tvojim patnjama, ali nismo znali da smo te osudili na još veće patnje. Oprosti nam na našoj ludosti. Pouka je parabole da molitva može činiti čuda i spriječiti umiranje osobe. Ali čemu? Ako je netko spreman da ode u vječnost, nemojte ga zaustavljati i držati na zemlji. Zadržan život neće usrećiti dušu ako ona sanja o tome da sretne svojeg stvoritelja, a vi ste joj naglo uskratili tu veliku radost. Zašto ljudi koji su umorni od života i koji su ispunili svoju misiju ponekad žive dugi život? To je zato što ih netko na zemlji još uvijek treba. Ako je taj netko blizak nebu, te je za njega odlazak onog umornog čovjeka tragedija. Snage svjetla produžuju život tom čovjeku. On mora živjeti radi onoga koji ga treba. Ali Gospodin će ga nagraditi za te godine agonije, jer se životni trud u ime nečijeg mira smatra požrtvovnošću u ime svjetla u svemiru. Čovjek je umirao uslijed ozbiljne bolesti i znao je, ali šutio je o tome. Jednom, kad je spomenuo da je sve znao, njegovi su ga rođaci začuđeno upitali: kako si to shvatio? Napustila su me zdrava htjenja, nasmiješio se umirući čovjek. Pouka je parabole da se nestajanje životne snage lako može utvrditi. Nema više žudnje za zdravim prohtjevima tijela. Ali što je s dušom? Upravo suprotno. Što je manje tjelesnih želja, to svjetlija postaje duša i sve je očitija njezina težnja za Gospodinovim svjetlom. Ako se to ne dogodi, čovjek je osuđen na sporo umiranje, umjesto buđenja u novo postojanje. Dakle, starost nije mučenje, nego radost za one koji je vide kao neumitni prijelaz u vječnu mladost. Starost je jesen života, stalno je ljeto nemoguće. Jesen i zima pristižu kao ledeni dah vječnosti, ali tko gleda na vječnost kao na praznike? Jesen i zima nas plaše, ali one su najbolje što nam je dano. Starost i posljednje zrake života dobre su za dušu. Starost i naši zadnji dani stavljaju nam u zadatak da prođemo mislima kroz vrijeme koje smo odživjeli na zemlji. Razmatranje života najvažniji je rad u zadnjim danima. To je dio mudrog Gospodinova plana, jer čovjek više nema snagu za živahne aktivnosti, ali je duša itekako u stanju odraditi važan posao. Razmatrajući svoj život, čovjek bi se trebao pitati sljedeća pitanja. Što mu je bila glavna stvar u životu? Što je bilo korisno za svemir? Jesam li uspio napraviti sve da bih ispunio Gospodinova očekivanja? Ako ovo posljednje uzrokuje da vam duša osjeća gorko žaljenje, još uvijek imate vremena nešto promijeniti. Ako krenete razmišljati o tome dovoljno rano. Što ranije krenete, više ćete uspjeti. Nebo zna slušati one koji sebe pitaju ta pitanja
i pruža im pomažuće zrake dobra. Ljudi koji si ne postavljaju zadatak da produže postojanje svemira, nego pokušavaju živjeti život ispunjen zadovoljstvima tijela, ne mogu očekivati da će vječnost usmjeriti zrake dobra prema njima, jer nebeska je radost dohvatljiva samo onima koji više nastoje oplemeniti svoj duh nego zadovoljiti svoje tijelo. Jesen i zima jako su važne za dušu. Zašto se ljudi toliko boje starosti? Ako je sve u životu ili gotovo sve rađeno u skladu s pravilom skladnog mira, takav čovjek kada ostari ima si na čemu zahvaliti. On je čuo svoju dušu, a to znači da je čuo Gospodina. Mlada djevojka pitala je staru ženu: kako ste uspjeli živjeti svoj život, a da pritom niste povrijedili druge i sami niste bili povrijeđeni? Stara je žena odgovorila: isprva nisam mogla pronaći objašnjenje za to, ali sada, na pragu smrti, mogu reći sljedeće: Gospodin mi nije dopustio da zadovoljim zlo svojim duhovnim impulsima. Kako ste to uspjeli razumjeti? Djevojka je bila iznenađena. A stara je žena odgovorila: kada se smrt približila, počela sam jasno vidjeti da nema grijeha na meni i ne bojim se umrijeti. Radujem se. Tko drugi nego sam Gospodin lišava dušu straha i ispunjava je radošću. Pouka je parabole da se po zadnjim danima, zadnjim trenucima ljudskog života može vidjeti s kakvim srcem čovjek odlazi u vječnost. Griješnik je uplašen, a pravjednik doživljava ushićenje i radost. Oni koji umiru žaleći koliko su malo uspjeli učiniti u svijetu, no mirno, jer jednostavno nisu imali dovoljno vremena učiniti više, oni su najbolja djeca Gospodina, jer su učinili puno dobrog na zemlji i to ne samo za svoje duše. Jedino cvjetanje koje započinje na rubu tjelesnog propadanja je cvjetanje čovjekova duha. Zato ljudi ne bi trebali ovisiti o tijelu, jer ono nije njihov vrhunac. Duh je mladost vašeg bivanja, zato usmjerite sve svoje snage u cvjetanje duha. Nema važnijeg zadatka. Čovjek se za ovo treba pripremati od mladosti, kako bi znao steći sposobnost usklađivanja svog života s voljom neba. Na zemlju dolazimo kako bismo služili nebu i zato treba sve poduzeti da hranimo duh u nama. Što činiti da bismo to postigli? Dok promatramo užitke života, treba shvatiti da su nam dani kao odraz nebeskih užitaka koje ćemo dobiti kao nagradu za stalne molitve nebu. Ta služba na zemlji sastoji se od dobrih djela i od molitvi upućenih Stvoritelju naših zemaljskih radosti. Razumijevanje da su nam zemaljske radosti dane kao predujam, a ne kao nagrada za već postignuta, to nas treba otrijezniti i voditi na pravi put. Nebeske zrake usmjerene su prema ljudima u nadi iskrene zahvalnosti i poštovanja prema svemu što se događa. Ni na zemlji, ni na nebu nema ničeg goreg od razočaranja. Sami znate koliko je bolno biti obmanut u svojim nadanjima. Neka vaše duše teže prema svjetlu i nećete biti razočarani. Tako će biti i s Gospodinom,
koji računa na ovu težnju. Koga treba kriviti za godine koje prolaze? Nitko nije oslobođen prolaska vremena u zemaljskom životu. Mislite o vječnosti koja leži pred vama i što vas tamo čeka. Ako uludo trošite svoje vrijeme na besmisleno jadikovanje i pokušavate se zadržati mladima dok starite, onda ste budale. Vječnost ne poznaje takve sitne kategorije. Tamo je samo jedno mjerilo, a to je koliko svjetla nosite. I neka vam ne bude žao provesti cijeli svoj život u postizanju tog cilja. Što ste stariji, to biste više svjetla trebali nositi. Ovo je važnije od sveg ostalog.